Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetno življenja. Danas se želimo svrnuti na to kako pristupiti znači, zlostavljanju unutar toksične obitelji. Naime, otkud ova tema? Ono što sam primijetila u radu jest, pa i u ostalom i po komentarima i znači, unutar naše zajednice, jeste da... Ljudi uistinu imaju više problema sa toksičnom obitelji, odnosno to su pitanja koja mnogo teže rješavaju nego kada govorimo o odnosima s nacisoidnim partnerima ili partnerima iz klaster VIA. Pri tom, naravno, ja ne želim umanjivati probleme koje možete imati u partnerskim odnosima. Međutim, ono s čim ono ono stvarno svi mnogo više e, ratujemo, je li e, su e, problemi unutar toksičnih obitelji kada imamo roditelja iz klasterbija. E, zašto je to tako? Pa zato što E, nije slučajno prije svega e, da ste i imali recimo narcisidnog partnera, partnera iz klaster B, a vi ste samo ponovili obrazac koji vam je poznat. Ako ste vi odrasli u toksičnoj obitelji, vi ste naučeni na taj obrazac i vama je e, Fakat, zlostavljanje je za vas na neki način vaša, vaš doživljaj ljubavi. Vi percipirate zlostavljanje, između ostalog kao izraz ljubavi i to je zapravo problem. E Interesantno je međutim da najčešće rješavanje ovih problema koje, koje, koje imam unutar e, ličnosti jest da e, sve to započne zato što e, imate partnera narcisa, imate problem u odnosima. Međutim, e, daljim radom, introspekcijom zapravo svi dođemo do toga da e, je to samo e, obrazac koji ponavljamo. E, što je bitno za razumijevanje? Zapravo, što je bitno za razumijevanje toksične obitelji, odnosno kako pristupiti kada, kada imate problem prihvatiti znači sam, samu tu dinamiku toksične obitelji. Kada vi imate problem prihvatiti zapravo kad vi ne znate kako se postaviti spram tog problema u životu ono što ja uvijek govorim i ponavljam jest da svi imamo slobodnu volju svi imamo slobodnu volju i ta slobodna volja znači da smo svi apsolutno odgovorni za svoje postupke a to se odnosi i na naše roditelje ako su vas roditelji zlostavljali na bilo koji način, znači bilo, e, bilo fizički, bilo verbalno, bilo ignoriranjem, znači na bilo koji način učinili da se vi loše osjećate, da se osjećate neadekvatno, da se osjećate nedovoljno dobro. E, to je bio njihov izbor. I e, to je ono, e, kako ćete to znati? E, e, tako što, ako vam je raditelj bio narcisoidan, e, znate ona, onu, onu, onu klasičnu situaciju kada su ti ljudi, znači kad imaju publiku pred drugima, to može biti Idealan otac, idealna majka ako govorimo o partnerima isto to oni budu idealni partneri i e, drugi ljudi u istinu su skloni imati e, jako visoko mišljenje o tim ljudima međutim kada ste vi nasamo s njima sad govorimo o roditeljima e, tu dolazi do, do, do sasvim druge situacije i ti ljudi se ponašaju apsolutno drukčije. znači to vam je onaj dr. Jekyll Mr Hyde scenarij uh. upravo ova transformacija je vama dokaz da ti ljudi su vrlo svjesno činili što su činili i jako dobro znaju što su činili i samim tim ne da su odgovorni nego ono što je možda bitnije za prihvatiti i, i mnogo teže za prihvatiti jest da su oni to činili svjesno i namjerno i samim tim nema izgovora nema objašnjenja objašnjenje je da je to njihova volja bila njihova slobodna volja znači ako su vas povrijedili, povrijedili nisu to učinili slučajno znači to je jedna stvar druga stvar jest koju ja želim naglasiti, koju često ponavljam i mislim da se ne može ponavljati dovoljno. E, imajte e, jednake standardne, standarde. E, što ti želim reći? E, e, jako često najlazim na, na situaciju kada ljudi kažu je, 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 kao ne znam, moj roditelj je da. Moj, moj, moj roditelj je, ne znam, psihopat. Međutim, znaš, oni su imali teško djetinjstvo, ne znam, nju je oto zlostavljao, ne znam, on je imao, oni su bili gladni, kad su, on je bio gladan, oni su bili gladni kao familija i tako. Sve dok vi nalazite izgo... znači to su izgovori i sve dok vi nalazite izgovore vi time sebe kažnjavate zato što zamjerate to njihovo zlostavljanje šta time želim reći znači da malo pojasnim Ok, roditelji su imali teško djetinstvo. A, dobra je šansa da su vam roditelji iz generacije baby boomera. Mislim da baby, boomer, baby boomeri, baby za, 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 onako, mogu na, za njih mogu napraviti možda ne samo jedan video, nego seriju videa znači, o baby boomerima. A, ako su vam roditelji baby boomeri, istina jest da su se rodili nakon drugog svjetskog rata, istina jest da su stvarno jedan dio svog djetinjstva fakat bili gladni. Međutim, nakon toga imali su high life, imali su apsolutni high life, ali ne želim to sad govoriti. Imali su teško djetinjstvo. Ok, teško djetinjstvo nije izgovor za zlo odraslog čovjeka. Jer ja vas sada pitam, da li ste vi imali teško djetinstvo? I ako jeste, jeste li vi unutar klaster bija? Znači, o tome vam govorim. Teško djetinstvo nije izgovor za zlo koje čini odrastao čovjek. I nemojte dopuštati taj izgovor. Jer ako vi nalazite izgovor za, za svoje roditelje, vi zapravo sebi ne dajete za pravo a u biti ste milijun posto u pravu i prihvatite to to je jednostavno tako i da se nadovežem na to eh, postoje slučajevi kada, kada je to zlostavljanje bilo toliko sustavno trajalo je toliko dugo eh, i, i, i bilo je toliko eh, destruktivno da uistinu vi dođete do, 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 do onoga da jednostavno ne možete oprostiti toj osobi znači u ovom slučaju pričamo o roditeljima znači isto je u redu ako vi ne možete oprostiti to je jako to, su, to je rezultat jako teških situacija i, i strašno je ako ste tako nešto doživjeli međutim ako ne možete oprostiti, ne možete oprostiti. I budite na miru s tim. Jer postoji razlog zašto ne možete oprostiti. I to je isto u redu. Jer zašto je ovo bitno? Jer ako vi... Unatoč tomu što ne možete nešto oprostiti, ako vi sebe silite da nešto oprostite, vi radite protiv sebe. Vi opet ne dajete sebi za pravo za ono što ste doživjeli i za ono što osjećate znači budite vlasnici vlastite svoje stvarnosti i, i branite ju I, i branite svoje granice jer e, samo tako možete ići dalje i isto tako želim vam još jednu stvar reći e, ako vi imate znači ako vi sebi postavljate visoke kriterije a drugima stavljate niske kriterije i na taj način zlostavljate sebe jer sad ću se nadovezati na ovo što sam do sad pričala znači ako vi sebi ako vi znači roditeljima dajete izgovor da su imali teško djetinstvo, međutim taj izgovor za vas ne važi onda vi sebe zlostavljate vi sebe stavljate u podčinjeni položaj i vi zapravo implicirate da vi ne vrijedite koliko vrijede u ovom slučaju vaši roditelji ne činite to. Imajte uniformne standarde. A to što vaši roditelji nisu radili na sebi i nisu nadišli svoja teška djetinstva, to nije vaša odgovornost. To je njihova odgovornost. Ali prestanite nalaziti izgovore za njih. Nazovite stvari njihovim imenom i vidite što ćete onda s tim. E, Vidite što ćete onda s tim. Znajte da svi imamo slobodnu volju. Znači šta god smo radili, radili smo karoz. Koriste, znači šta god smo napravili, mi, naši roditelji, je zapravo samo naš izbor. I svi smo odgovorni za svoje postupke. Jednostavno vidite šta ćete s tim. Postoji puno slučajeva kada ljudi uspiju znači, održavati ograničeni kontakt sa narcisoidnim roditeljima, znači definiraju na koji način će pristati na taj odnos i ne odstupaju od tih postavljenih granica i, Bože moj, život ide dalje. Postoje slučajevi kada ljudi uopće ne kontaktiraju sa svojim roditeljima i ja ću vam reći, to je isto ok, sve je ok, sve dok ste vi dobro. To je ono što vam ja želim. Budite dobro i učinite sve da dođete do toga da ste dobro. I kada dođete do toga, nemojte to dati ni za šta, jer vi ste se za to izborili i vi imate puno pravo na dobar, zdrav i pun život. I to je ono što vam ja želim. Hvala vam na vremenu i hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam što me pratite, što ste pretplaćeni na moj kanal. Uključite obavijesti, oslušajte reklame. Ako imate komentara, ostavite ih, ako imate pitanja, pitajte jednom tjedno imam znači prilog pitanja i odgovori i izaberem pitanja koja držim da su najsveobuhvatniji i možda i čiji odgovor držim da je najkorisniji za, za svih. Tako da, da pače, pozivam vas da ostavite pitanja. Ako trebate intenzivniji rad, možete mi se obratiti mailom. I evo, ja vam do sljedećeg razgovora ja vam želim svako dobro. Ćao!